Pa evo, mi smo prodali 10 parcela u poduzetničkoj zoni Ljubeščica, još imamo 4 parcele u ovoj prvoj fazi. E sad smo već došli do situacije da od onog prvog nagovaranja da možemo i birati više što želimo. Ono što su posljednje informacije, prije svega u poduzetničkoj zoni je završena sva kompletna komunalna infrastruktura. Mislimo da je cijena zemljišta veoma prihvatljiva i sve oni benefiti koji se dobivaju. Međutim, ono što je sad jako, jako bitno, da će do negdje 30.6. biti gotova novo programsko razdoblje Europske unije, gdje općina Ljubica ima status brdsko-planinske općine i bit će posebni poticaj za poduzetnike koji će ulagati na području samo jedinica lokalne samouprave koja ima status brdsko-planinske općine, gdje čak za neke investicije ide do 70%, znači povrat investicije.